Dobar dan, danas ćemo igrati Gmod. Jej. Kao što vidite, sada sam na serveru. Ne znam što ljudi rade. Otiče. Ali, ja ću probati napraviti teleporting seed za Firemodom. Uglavnom, kako se to napravi? Uzmete pod kontroler. Što je kontroler. Idete. Teleporter uzmite. Ja bih htio uzeti ovaj. Stavite ga ovdje. Pod kontroler. Right click. I opet right click. I sad, kao što vidite, bi vam sad trebalo biti zeleno. Sada uzmite, što ne morate ići, uzeti wire. Samo wire advanced. To je to što vam treba. Kao što vidite, napravio sam teleporting chair. Da, ja se sada teleportiram. Da, to sam htio pokazati. Vrlo zabavno nekad raditi. Specijalno kad napravite ovo. Ovako ću vam sada pokazati kako napraviti leteću kućicu. Znači, ovo je podloga za vašu kućicu. I uglavnom samo uzmete ovu stolicu koju ste već napravili. Stavite ovdje, negdje u sredini, gdje želite. Da uzmete weld, konektate ga ovdje. Sve kad su oni konektani, možete se teleportati sa svom kućicom. Ja se teleportam tako što pritisnem neki button. +1. Problem je što je ovo flat grass, ne vidi se puno stvari. Tutorial kako napraviti vašu leteću kućicu. Da, to se teleportiramo kućicu. Sad ću vam pokazati kako se napravi auto koji se tako mjeri brzinu. Samo stavite normalni auto. Ono što vam treba je speedometer. Možete ga staviti bilo gdje na auto. Ja ću staviti ovdje. Uzeti screen. Stavite ga bilo gdje. Stvarno bilo gdje. Staviti ovdje. Što vidite, ja sam već napisao kilo
KPH. Sad uzmete wire. Stavite sad on bi vam trebao pokazati i kad se jedva malo mičete, kao što vidite, i kad se dosta mičete. Ali uzeo sam mali screen, pa malo izlazi. Znači sad idemo 61 km/h, 62, 63, 4, 3. Da, pogledam da kako napraviti. Lijepo stvari sa wireom. Da, to je jedna stvar koja ja znam s wireom. Imaju neke stvari koje su tajna. Ako ste ikad u serveru koji je na Flatgrassu, možete napraviti ovo. Samo jasno da boravlja gdje je, pa ću morati malo tražiti. Pa valjda su dok toga to mogli. Ali iza jednog od ovog zidova, imate tajnu sobicu gdje biste mogli ići. I da, to bi trebalo biti. I ako ikad želite startati svoj restoran, možete ići na Games, Garry's Mod i Food. Da. Možda nije jesila, ali možete uzeti s E. To mogu uzeti. Da. To bude to za ovaj video. Doviđenja. Bye.